Jasni kako, gospodine predsjedniče, autor otvorenog pisma je Dubravko Kolundžić. Onaj isti Dubravko Kolundžić koji je u HDSSB-u od početka HDSSB-a, koji je među prvima ušao u HDSSB u Osječko-baranjskoj županiji, a s ponosom ističem da sam i prvi član HDSSB-a iz Brodsko-posavske županije. Nakon 12 godina stvaranja stranke ističe izuzetno je razočaran današnjim stanjem. S predsjednikom nema kontakt već puna 3 mjeseca. Novakav odgovor, kaže, nije očekivao. Dodaj kako stoji iza svake napisane riječi. Razočaran u vašu mirnoću prema ljudima s kojima ste se okružili, u koje bezrezervno vjerujete, s kojima provodite politiku, zanemarujući nas, ljude HDSSB-a u Brodsko-posavskoj županiji na terenu, a oni ljudi s kojima ste se okružili javno u prostorijama stranke, neka mi sad javnost oprosti na izrazu, kažu za stranku. Takav stav, kaže, ne može živjeti u ovoj stranci. Poziva Vulina da konačno dogovori vrijeme održavanja predsjedništva. Ja sam u vašem odgovoru prepoznao da predsjedništvo biti će bez niti rečeno ovaj tjedan, niti sredina sljedećeg tjedna, uskoro. Taj pojam uskoro ja slušam 3 mjeseca. Osvrnuo se i na događaj neposredno prije i poslije izbora, te prihvatio dio tereta za loše rezultate. Namjerno ću reći dio tereta iz razloga što kao povjerenik HDSSB-a za Brodsko-posavsku županiju, što članovi mog izvršnog odbora na ulici i ja kao povjerenik moramo čuti da ste nam vratili glavnog organizatora puča, čovjek koji mi je rušio, ne meni, povjerenik sam, koji je svima nama rušio stranku u Brodsko-posavskoj županiji. Bez znanja naglašava i ikakvog razgovora s vrha stranke. Gospodine predsjedniče, otvoreno pitam, to je razlog, najveći, to je razlog pisanja i mog otvorenog pisma, nikakav tuđi rukopis. Dodaj kako će poštivati sve odluke predsjedništva kao što je to činio i do sada. Ako budu zahtijevali, kaže, stavit će svoje mandate u Županijskoj skupštini i općini Orijovac na raspolaganje. Jedini mu je cilj, ističe, nastavak rada za razvoj stranke i opće dobro.